Rodenie Muhammeda alejhi selama. Bila je topla proljetna noć. Iznad Meke je sijao mjesec, a nebo ukrašeno sjajnim zvijezdama. U jednoj lijepoj kući u blizini Kabe, Amina je lagano hodala po sobi. Te noći osjećala je i radost i tugu. Tugovala je zbog nedavne smrti voljenog muža, Abdullaha, a veselila se rođenju djeteta. Kad je Amina rodila sina, svi su se radovali. Najviše se radovao dječakov djed, Abdul Mutalib. Ušao je u kuću, uzeo dječaka u naručje, otišao u Kabu i tiho izgovorio ime Muhammed, što znači mnogo hvaljeni. Naučimo. Posljednji Allahov poslanik rođen je u Mekki. Njegova majka se zvala Amina, a otac Abdullah. Djed Muhammeda alejhi selama zvao se Abdul Mutalib.